Napetu političku situaciju u Bosni i Hercegovini za naš dnevnik komentirao je zamjenik predsjedatelja Zastupničkog doma Državnog parlamenta Marinko Čavara. Osvrnuo se i na neusvajanje nacrta plana rasta za Zapadni Balkan, zbog čega je naša zemlja ostala bez 70 milijuna eura iz prve tranše, ali i naglasio kako EU put Bosne i Hercegovine nema alternativu. Pa nažalost da se ova sva turbulencija u svijetu, a mogu reći na neki način, i ponašanje svih onih koji kreiraju svjetske odnose, preliva se i na odnose u Bosni i Hercegovini. Jasno da više teško biti nesvrstan u bilo kom smislu, da se traži jedna velika svrstanost i država i političkih stranaka itd. S druge strane, mi smo nakon jednog, da kažemo, eksplozivnog puta, odnosno aktivnosti oko otvaranja pregovora s Evropskom unijom, došli u jednu situaciju da je visoki predstavnik iznenada donio promjene izbornog zakona koji se vidi, evo sad posljedice da imaju negativne na izborni proces, kao što je izbor zamjenika predsjednika izborne biračkih odbora, koji je ovo izborno povjerenstvo još uvijek nije moglo popuniti, jer to sam ukazivao uvijek, znači nije stvar samo političkih podobnosti, nego stvar je tehničkih problema kako nagovoriti ljude koji mogu voditi izborni proces na biračkom mjestu, da za neku sitnu naknadu, da provedu čitav dan i noć, a da pritome nosi jednu veliku kaznenu odgovornost koju može i svaki prijaviti, mogu doći u situaciju da idu na sud. Zbog čega? Zato što su bili spremni rad na izborima. Tako da je to jedan veliki problem koji nije sagledan sa više aspekata, nego međunarodna zajednica pristupa sa jednim klišejima, sa jednim frazama, kako to politike žele utjecati, tako dalje, pa kao i ova preuranjena kampanja o kojoj se na takav način govori, sa fački se žele izjednačiti da oni koji ne rade ništa, nego samo napadaju, kritiziraju, lešinare na onima koji rade, želi staviti u istu poziciju, što je apsolutno nedopustivo. Evo još jedna tema, aktualna je to ovog neusvajanja nacrta plana rasta, ostali smo bez tih 70 milijuna eura. Je li to konačno? Kako komentirate taj potez 4 premijera neusvajanja? Pa nadam se da nije konačno, jer Evropska unija više puta pokaže da nije svjesna, ali ponekad puta i pokaže da je svjesna kakvim problema se mi suočavamo. Jasno da u Bosni i Hercegovini su jako složeni odnosi između konstitutivnih naroda, između političkih stranaka i tako dalje. Ovo se pokazalo, ovo složenost tih odnosa, da oporba je pokazala koliko nije konstruktivna. Bez obzira što oni žele i nastoje uvijek predstaviti sebe kao neku konstruktivnu oporbu koja će za dobrobit države uraditi, puno toga dati doprinos. Međutim, pokazalo se da su zbog sopstvenog interesa, želje dokazivanja da ne funkcionira parlamentarna većina, onda su opstruirali tako nešto što je izuzetno velik novac koji se mogu iskoristiti u puno, da kažemo, svrha koje su mogle dobrobiti svim stanovnicima Bosne i Hercegovine. Najavljuje se vruća politička jesen. Što je ono što će biti prioritet hrvatske politike? Ono što je prioritet hrvatske politike, to je i predsjednik Čović nedavno naglasio, to je prvenstveno znači rješavanje izbornog zakona o kojem mi stalno govorimo. Ako govorimo o integritetu izbornog procesa, integritet izbornog procesa ne može biti ako nemamo legitimne i legalne predstavnike u institucijama i na mjestima gdje je to Ustav predvidio, a mnogi žele zaobići ovaj legalitet predstavljanja. Ako Ustav postoji da treba biti predstavnik hrvatskog naroda, što oni žele zamijeniti pripadnikom, što apsolutno je smiješno, onda mi moramo prvenstveno osigurati integritet izbornog procesa na način da na mjestima gdje je Ustav predvidio da budu predstavnici Hrvata, da budu predstavnici Hrvata, i to smo rekli, želeli bi kroz Ustav to promijeniti, ali realno je da to promijenimo kroz izborni zakon i naravno nastavak evropskog puta. Mi nemamo druge alternative, znači nema alternative tom putu, evropski i NATO put nam daje jednu sigurnost, jer mi faktički pripadamo u multipolarnosti sad već svijeta, mi pripadamo zapadnom svijetu, bez obzira bilo ko šta razmišljava, mi pripadamo zapadu i tako se trebamo ponašati. Provoditi, da kažemo, integraciju kroz zakone, kroz pripremu da se uklopimo u sustav Evropske unije, na taj način osigurati da puno bolje možemo funkcionirati u Bosni i Hercegovini, da svi oni koji sve više pokazuju interes da se vrate u Bosnu i Hercegovini iz zapadnih zemalja, da imaju gdje vrati, da im pružimo šansu i da na takav način ostvare egzistenciju sebe i svoje obitelji. Hvala lijepo, gospodine Čavara. Hvala vam.